tri ključne stvari, učinkovitost, kvaliteta, koja je dodana kao jedno novo načelo zdravstvene zaštite u Zakonu o zdravstvenoj zaštiti, te dostupnost. Nadalje, provodit ćemo niz drugih programa koje se tiču preventivnih aktivnosti, promicanja zdravih životnih navika, rane detekcije bolesti, kao i novih modela, dakle nalaženje novih modela odgovora na ključne zdravstvene izazove. Dakle, nakon što sam vam predstavio opći cilj, a to je održiv zdravstveni sustav sa pacijentom u fokusu, preći ću i na specifične ciljeve i ove dvije minute mogu ih samo nabrojati. A to je u svakom slučaju jačanje javnog zdravstva. Jer smo upravo u pandemiji vidjeli koliko je ono važno. Cilj zdravstvenog sustava je omogućiti svima da budu maksimalno zdravi. A naravno da trebamo potaknuti i brigu i odgovornost pojedinaca za vlastito zdravlje. Nadalje, moramo se okrenuti preventivi kao drugi specifični cilj i ranom otkrivanju bolesti. Treći specifični cilj je, svi smo upoznati sa činjenicom da nam primarna nije na nekakvim visinama, a primarna zdravstvena zaštita je temelj zdravstvene zaštite. Svako društvo i administracija koja razmišlja o sebi i svoje funkcionalnosti jačat će primarnu zdravstvenu zaštitu. Imamo 15 elemenata koje su već započeli ili tek ćemo planirati kada je riječ o jačanju primarne zdravstvene zaštite. Apsolutno reorganizacija bolničkog zdravstvenog sustava sa novom kategorizacijom, certifikacijom, stvaranje centara izvrsnosti. Pozdrav kolegi Biloglavu. Nadalje, moramo se okrenuti kvaliteti mjerenju ishoda liječenja. Sretan sam i ponosan što smo nedavno, i kolega Bekovac je tu, pozdrav, što smo relativno nedavno predstavili dva nova pravilnika koja se odnose na mjerenje ishoda liječenja. To je kvantitativni pomak u zdravstvu, jer moramo mjeriti ishode liječenja da bi znali ne samo što koliko košta, nego koliko je što učinkovito. Nadalje, moramo se potruditi da naš zdravstveni sustav bude financijski održiv. Riječ je o novom modelu ugovaranja financiranja zdravstva, o novim modelima samog financiranja. Riječ je o trećoj poluzi u našoj reformi, a to je nova odluka o osnovama za ugovaranje i plaćanje zdravstvene zaštite, koja je ključ svega i dolazi na kraju. Inače, sama reforma ima svoju dinamiku, ima svoje uz ciljeve, ima svoje i poluge. Ona je predviđena do 2030. godine, jer ja vjerujem da svakom od vas kao zdravstvenim profesionalcima i ljudima koji vodite svoje institucije je potpuno jasno da niko od nas nema čarobni štapić i da može u jednom trenutku riješiti sve probleme. Prema tome, ono što želim reći, dijagnosticirali smo sve izazove i našli lijek, odnosno terapiju, odnosno pravci rješavanja svih izazova u zdravstvu. U primarnoj zdravstvenoj zaštiti ćemo povećati broj timova primarne zdravstvene zaštiti. Potrebno je pokazati interes i volju za pozivanjem djelatnika nazad na mjesta odakle su otišli. Znamo da je danas u Hrvatskoj 150 ordinacija u primarnoj obiteljskoj medicini. Zapravo nema nositelja, da je 150 ordinacija zatvoreno, da pola milijuna ljudi nema izabranog liječnika opće obiteljske medicine, da 250 tisuća žena nema izabranog ginekologa. Znamo da u ordinacijama primarne pedijatrije rade kolegice i kolege koji su davno ispunili uvjete za mirovinu, pa čak i iz mirovine bivaju zaposleni na ugovor o djelu na pola radnog vremena, na koje kakve ugovore, da bi i u 80. godini pa i kasnije pružali zdravstvenu zaštitu našim građanima. Ono što smatramo ključnim stavkama da bismo do toga došli i što ćemo poduzeti u sljedećem, dakle u sljedećem mandatu, je sljedeće. Prvo je, i to je korijen svega, i to će vjerojatno biti, to sam i malo prije na debati rekla, moj prvi odgovor na svako pitanje koje će se danas ovdje postaviti, to je apsolutno osnaživanje primarne zdravstvene zaštite. Mi trenutno imamo situaciju da 50% liječnika koji rade u primarnoj zdravstvenoj zaštiti nemaju specijalizaciju. Dakle, tamo nam rade ljudi bez iskustva, ljudi koji nemaju dovoljno znanja i ljudi koji onda sukladno tome ne mogu riješiti potrebe pacijenata u okviru primarne zdravstvene zaštite, nego ih šalju u sekundarni zdravstveni sustav. Kako mi je rekao jedan gospodin stariji kojeg sam srela u Velikoj Gorici prije dva dana, rekao je, ja sam u godinu dana promijenio 6 liječnika obiteljske medicine, svi su bili bez specijalizacije, dakle došli su dok su čekali specku u bolnici i svaki me za svaku stvar slao u bolnicu. Dakle, moramo povećati kvote, moramo povećati financijska davanja za plaće u primarnom zdravstvenom sektoru kako bismo mlade
kadrove tamo privukli i moramo promijeniti model financiranja na način da se liječnike u primarnoj zdravstvenoj zaštiti uistinu motivira da rade one usluge zdravstvene koje oni mogu, za koje oni imaju vještine i znanja, ali za koje sada zapravo nisu motivirani da ih rade, odnosno rade ih vrlo često besplatno ako dom zdravlja i odradi više nego što je napravio, ne dobije novac od HZZO-a.